Tried to stay sober, tried to stay clean. Like me when it's over. Dakle ljudi, ovo je nastavak. U ovom videu ću pokazati kako se prijaviti na Microsoft i ući u Microsoft. Dakle, prva stvar, sign in. Napisati svoju email adresu. Napisati svoju email adresu od škole HR. Evo ja sam sve sad napisao, ovo je moja. Dan idemo next. Pričekamo. I sad opet, i sad ti svi morate napisati od škole HR-a. Tako je sve napisao i sad u vozniku to vi trebali bi znati. Evo ga. I sad prijavu. Spaja se kao Matko Peška Blago iz škole HR. To je moj mail. Tako, ovo sam ja, Matko B. Skinove tu možete mijenjati, to je normalno. Ja sam je u ovoj uzeo, to je još prije. Play, možete create new. I sad vi tu birate. World. Evo ga nazvati. Svijet. Jedan. Sajete na primjer. Ovo je preživljavanje, ovo vam je create. Primjer možete birati stvari koje ćete uzeti iz ime toga. Peaceful, to vam je kad nema uopće čudovišta. Easy, lagano, normalno, hard, teško. Znači peaceful. I sad odabraš nek bude flat. Play. I sad čekamo da uđe u svijet. Ulazi nam, evo ga, web page. Dakle, datum se tu. Ovo dolje što piše. Ne mogu to pokazati. Sad ovo kao vam da pokazam kontrole, ako se početnici, što vas ne mora biti sram, ovo je naprijed. Tako možete kad idete naprijed uzmiti CTRL, je tako brže. Ovo mi je obično brže. Sad C je nazad, to je riječ koristim i A i D. To vam više manje ne treba, to je najbolje ako smišljam niče. Space skočiti, double space, to vam je da letite. Sad vi tu možete ići sa V idete, možemo na CTRL i tako brže. Inventory, sad birate, ajmo uzeti, a prema vidite wood, evo ovaj. Sa desnim klikom gradite, sa lijevim trgate i eto. I eto C, code builder, to je za programiranje. To ću vam najvjerovatnije raditi u nekim sljedećim epizodama, kako njega programirati i shift, možete reći čučnuti. Sad ja ovako kako krenem, ovo tu, to vam je F5 na tipkovnici. Da, to je više ono tu. I ovo sad možete micati. I Q vam je drop. I vam ga baciti. Tako da to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da mi se svidjela. Ako je like, share, subscribe. Mi se neko sljedeće epizode. Tada, čao!